U samo jednoj ovakvoj posudi vode može biti čak 100.000 ličinki komaraca. Stručnjaci stoga upozoravaju građane da ne ostavljaju posude s vodom u vrtovima. Osjećani pamte dane kada je bilo i po 300 uboda komaraca u 15 minuta, a normalno je stanje 15 uboda u 15 minuta. Kolike će probleme komarci stvarati građanima idućeg ljeta, teško je prognozirati. Ja mogu reći da se nikada nije desilo da 2 godine za redom nije bilo komaraca. Znači, kako lane nije bilo, odnosno bilo ih je vrlo malo jer se tu djelovalo i preventivno u tog godina, a upravo zbog vremenskih uvjeta. Bude li visok vodostaj Drave i Dunava, bit će i komaraca. Borbu s komarcima otežava Kopački rit, jer se zbog zaštite biljnog i životinjskog svijeta samo 20% njegove površine smije tretirati, a veliko je područje još uvijek minirano. Inače, ovaj dio ovdje je jedan od najugroženijih u Europi. Znači, tu su Drava, Dunav i Kopački rit. U zavodu su spremni za ovo sezonske leteće krvopije. Čak je 60 do 100 ljudi u pripravnosti za tretiranje. Počeci našeg kontrole, odnosno pravog tretiranja, očekuju se tada kada budu temperature vode najmanje 15 stupnjeva ili više, jel? I kada temperatura zraka bude više od 20 stupnjeva nekoliko dana. Leteće napasnike napadaće se i sa kopna i iz zraka.